U punom jeku turističke sezone posjetili smo Novi Vinodolski, koji je bio domaćin 24. malonogometnog turnira Novi Vinodolski 2016. Osim te sportske atrakcije, imali smo čast razgovarati i u našoj emisiji ugostiti sportaše i klubove koji su zbog njihovih rezultata ponos ovog grada. Ovaj grad zaslužio je da se osim priloga o sportskom događaju predstavi kroz kulturne, turističke i druge sadržaje, pa smo iz tog razloga i s velikim zadovoljstvom posjetili i gradonačelnika o kojeg smo saznali mnoge zanimljivosti o povijesti grada na koju se dovezuje lijepa sadašnjost i perspektivna budućnost. Novi Vinodolski grad bogate prošlosti, kulturnih spomenika, značajnih događanja te znamenitih ljudi i stručnjaka. Smješten je uz prekrasnu obalu Jadranskog mora na jugoistočnom dijelu Vinodola, jedine plodne doline poznate još iz rimskog doba pod imenom Valis Venerea, u kojoj se nekada, a i danas, uzgaja vinova loza. U ovom prostoru gdje se nalazimo, prostoru Frankobaskog kaštela, odnosno danas gradske vijećnice, 6. siječnja 1288. godine donesen je poznati Vinodolski zakon, najstariji zakon pisan na narodnom hrvatskom jeziku i pismom glagolicom. Taj zakon su predstavnici devet vinodolskih gradova popisali svoje običajno pravo i sastavili Vinodolski zakon, povijesni zakonski tekst koji svjedoči o dostignutom stupnju društvenog razvoja na području Vinodola i Hrvatske krajem 13. stoljeća. Novi je stoljećima bio značajno središte hrvatskog glagoljaštva, pismenosti i kulture. Iz Novog potiče znamenita obitelj Mažuranić, o čiji je najznačajniji član Ivan Mažuranić, pjesnik, pisac, epac Smailage Čengića i prvi ban pučanin i tvorac moderne hrvatske države. Novi Vinodolski je značajni procvat doživio u 19. stoljeću, kad se kulturno-ekonomski ojačao, osniva se čitaonica 1845. godine, jedna od prvih u Hrvatskoj. Osnivaju se razna kulturna društva, grad dobiva vodovod, ljekarnu, lučki ured, gradi se prvo kupalište, a 1894. gradi se prvi hotel i ta godina se bilježi kao početak organiziranog turizma u Novom Vinodolskom. Grad je do danas uspio sačuvati svoju osobnost, posebno smo ponosni na naše narodne običaje, na našu prekrasnu narodnu nošnju, na našu folklor i naše sopile, inače naši narodni običaje su proglašeni i nematerijalnim kulturnim dobrom Republike Hrvatske. Velika je i bogata povijest ovog grada, a kakva je situacija danas? Kako sam rekao, 1894. kada je sagrađen prvi hotel Išen s 8 sobama, je početak organiziranog turizma u Novom Vinodolskom i danas je Novi Vinodolski isključivo turistički grad. Još ne onakav kakav bi ja osobno želio, jer sam dugo godina i cijeli život u turizmu, ali sa jednom perspektivom jako obećavajućom, koju ste vidjeli ovih dana, boraveći u Novom Vinodolskom, evo, grade se dvije marine, jedna na ulazu, jedna na izlazu ili obratno Novog Vinodolskog, negdje preko 400 vezova. Ja se nadam da će upravo završetak tih marina sljedeće godine pokrenut jednu značajnu izgradnju hotelskih kapaciteta za kojih mi imamo prostora, koji smo našim prostornim planom odredili i pripremili za to, a to je područje od luke do hotela Lišanj. Nadam se da će hotel Lišanj, koji je dobio vlasnika, vrlo brzo krenuti adaptaciju, dignuti nivo na 4 zvjezdice. Novi resort je dobio novog najmoprimca, možda u bliskoj budućnosti novog vlasnika, da će on svoje kapacitete početi popunjavati malo ranije i završavati malo kasnije. A koliko imam informaciju o sadašnjih najmoprimaca, za iduću godinu, ako bude sve teklo kako treba, bi trebao ponovo proraditi autokamp. To je prekrasno područje gdje sigurno danas može stati više od 2000 ljudi. Znači, uz par malih hotelčića i još novih koji se planiraju i u luci bivših hotel Klek i na potezu od hotela Tamarist prema
Marini Murovskva, niz sitnih malih hotelčića, tako da bi Novi vrlo brzo mogao postati jedno moderno turističko središte, jedna destinacija poželjna za svakog gosta. Pitali smo gradonačelnika kako grad prati i pomaže klubovima i sportašima u razvoju ovog bitnog segmenta društva. Mi, bez obzira na našu infrastrukturu trenutno u gradu sportsku, s kojom nismo zadovoljni, jer nam nedostaje sportska dvorana, to je definitivno, mi imamo u sklopu škole sportsku dvoranu, ali jedna prava sportska dvorana možda čak i sa jednim 25-metarskim bazenom, s obzirom da imamo i plivački klub i jednu bogatu povijest plivanja, a i vaterpola prije u Novom Vinodolskom. Ja se nadam da radimo na tome, ne ide to baš tako lako, sredstva su tu ograničena i limitirana, ali ja se nadam da ćemo mi vrlo brzo dobiti sportsku dvoranu uz nogometnu infrastrukturu sa dva nogometna terena. Evo, mi smo ove godine organizirali jednu grupu Kvarnetske rivijere u Novom Vinodolskom. Na tereni su izuzetno kvalitetni, nogomet je sport broj 1, to je tradicija duga preko 90 godina. Sve te sportske udruge i ostale, i košarka, i rukomet, i plivanje, i jedrenje, kao i kulturne, normalno grad sufinancira iz svog budžeta. Nisu to dovoljna sredstva, moramo biti objektivni, međutim uz snalažljivost članova uprave i uz malo pomoć gospodarstva, održavaju se klubovi, da tako kažem, na životu. Ja se nadam da će upravo ovo prije što sam rekao u razvoju turizma i podizanju kvalitete grada pospješiti razvoj sporta u Novom Vinodolskom. Gospodin Piškulić je nekad bio aktivni sportaš i dobro razumije potrebe sportaša i klubova. Ja sam, kad smo počeli, kad smo bili mladi, nećemo reći kada je to bilo, nažalost tada je u Novom Vinodolskom funkcionirao samo nogometni klub i normalno svi smo krenuli ko nogometaši, međutim vrlo brzo uz par entuzijasta nas u ono vrijeme kad je košarka bila na visokom nivou, pogotovo nakon 1970. kad je u Ljubljani osvojeno svjetsko prvenstvo, nas par entuzijasta je 1974. osnovala košarkaški klub, jedan klub koji je bio u to vrijeme uzor po organizaciji i svim ostalim klubovima, nažalost više ne postoji, tako da sam ja, kako se to danas popularno kaže, po vokaciji ostao košarkaš. Osim gradonačelnika, još jedna bitna osoba grada je i direktor turističke zajednice koji nam je predstavio program i njihov rad, po čemu taj grad postaje već itekako prepoznatljiv. Pa naravno da smo aktivni, naime cijelu godinu se pripremamo za ovih nekoliko mjeseci intenzivnog turizma sa nadom da će taj intenzivni turizam biti i proširen apsolutno na gotovo cjelogodišnji, ali ipak je naglasak na jako puno događanja koja su tijekom pune turističke sezone, znači 7. i 8. mjesec. Izdvojit ću nekoliko manifestacija koje se organiziraju na nivou grada, znači u suradnji sa institucijama kulture, gradom, udrugama i tako dalje. To su ljetni karneval, to je velika priredba okolo Torno, Ružica Vinodola, sportski turniri i jako puno sportskih događanja. Prema tome, ja kažem da u onih 60-ak dana turističke špice imamo preko 100-tinjak događanja. Ali moram napomenuti da nam je i 6. i 9. mjesec također prepun razno raznim manifestacijama, prema tome jako je puno motiva za dolazak turista na naše područje i u sezoni i van sezone. Međutim, nisu to jedini privlačni elementi za dolazak u Novi Vinodolski. Naime, mi imamo jako bogatu gastro ponudu, imamo bogatu maritimnu ponudu, a ono što smo također posebno ponosni, a što posebno dolazi do izražaja van turističke sezone, to je ponuda našeg zaobalja, znači biciklističke staze, šetnice, gastro ponuda, vidikovci, jedan poseban kuriozitet je staklena kapelica, nebeski labirinti, prema tome puno je lijepih motiva, da ne kažem o lovu u brdsko-planinskom dijelu. A evo, od ove godine se možemo pohvaliti da u našim vinogradima Pavlomira upravo su u završnoj fazi radovi na dovršenju vinske kušaone, prema tome je jedna potpuno nova ponuda za Novi Vinodolski, prema tome nudimo jako puno lijepih i dobrih stvari koje nisu vezane isključivo na sunce i more.
upoznali smo grad, a sad idemo na sportske teme. Na igralištu u centru Novog Vinodolskog odigran je 24. po redu malonogometni turnir. Prethodna dva vikenda održana su natjecanja mladeži i seniora, a zadnji vikend obilježen je veteranskim turnirom na kojem su bile prisutne momčadi s visokim kvalitetama. Dani sporta glazbe su počeli kao, u stvari, Zagrepčani i Novljani su ovdje igrali nogomet prije 25 godina svaki dan u 7 sati. Međutim, toliko je tu bila količina nogometaša da nisu mogli svi igrati. I onda smo došli na ideju da napravimo turnir da bi mogli svi igrati. I tako je počeo prvi, bilo jedno 12 ekipa i onda se to razvijalo. Pa je, počeli smo sa seniorskim, pa je sad i veteranski već jedno 15 godina. Ove godine smo počeli sa pionirima od 9 do 15 godina. Niz vrhunskih i kvalitetnih poznatih igrača je bilo na vašem turniru? Pa je i veliko nogometaša i malo nogometaša. Mislim, od veliko od igrača poznatih javnosti tu su igrali Prosinečki, Nikica Jurčević, Oldo Mladinić, ne znam da ne zaboravim nekoga, a od malo nogometaša svi malo nogometaši koji su reprezentativci Hrvatske, a i Slovenije. Evo sada su evo baš na terenu veterani koji su igrali u slovenskoj reprezentaciji. A u seniorskom turniru su bila kompletna reprezentacija Slovenije koja je osvojila seniorski turnir. Koliko igrača i klubova prijavljeno na turniru i odakle dolaze? Pa svake godine seniorski i veteranski turnir igraju 24 ekipe. To znači minimum 480 igrača kroz dva vikenda prođe. Oni su, osim što su iz Hrvatske, Zagrebe većina, ali tu imali smo tri ekipe iz Slovenije, imamo iz Bosne, imali smo iz Salzburga jednu ekipu, bili su Mađari, Italijani, znači šira regija, sve pokrivamo. Osim sportskog značaja, turnir ima i turistički karakter, organiziran je u samom punom tijeku turističke sezone. Pa da, mi smo to smislili tako baš da i bude u tijeku turističke sezone. U stvari kada veliko nogometaši imaju pauzu, međutim to više nije tako, i kada veterani mogu još dok se ne počne igra, to je treće i četvrte lige. A to su prepoznali tu turistička zajednica i grad Novi Vinodolski, jer su i oni dali veliku podršku tom turniru, jer naravno bez toga se ne bi ni moglo održavati turnir na tom nivou. A oni su, kažem, prepoznali osim sportskog karaktera da tu ima značajna i kao turistička jedna ponuda koja je vrlo bitna za ovaj kraj. Organizator je uložio veliki trud u organizaciju ovog sportskog spektakla, prepoznatog od institucija i pojedinaca koji su također bili uključeni u organizaciju. Prije svega bih zahvalio gradu, turističkoj zajednici Novog Vinodolskog, zatim sponzorima, jedna velika kompanija je prepoznala ovo, to je Zagrebačka pivara, naravno bez čije pomoći to ne bi moglo se održati na ovom nivou, a zatim bih zahvalio i Nogometnom centru Šalata, koji je velika pomoć u organizaciji, jer oni su i suorganizator toga, najveću pomoć daju Kujtim i Kora Marina, to je naši poznati reprezentativci malog nogometa i osvajači ovogodišnjeg prvenstva Hrvatske. Kujtim kao trener, a Korav kao igrač. Nakon velikog broja kvalitetnih utakmica, pobjednici malog nogometnog turnira Novi Vinodolski 2016 postali su igrači CB Kova, veterani Lokomotiva, koji su u finalu, nakon boljeg izvođenja slobodnih udaraca, pobjedili Dentar Centar Gazela. Grad Novi Vinodolski može se pohvaliti i vrhunskim sportašima, koji su postigli odlične rezultate na domaćoj i svjetskoj sceni. Upoznajmo neke od njih. Nenad je naša velika nada u jedriličarstvu. Počeo nekako sve sa 6 godina ovdje u Novom Vinodolskome na nagovor oca, obzirom da otac ovdje radi u lučkoj kapetani i nekako ono cijelo moje djetinjstvo je vezano ovdje za more i brodove. Jedno sam došao nekako spontano na ta ideja. Ja i brat smo ovdje počeli u Novom Vinodolskom jedriličarskom klubu Burin. I nakon dvije godine smo se prebacili u jedriličarski klub Val Crikvenica, obzirom da ovdje tijekom zime nije bilo moguće jedriti, nisu postojali uvjeti. I nakon toga smo prešli u Crikvenicu i tamo smo proveli prekrasnih 11 godina. I ostvarili smo ja i brat značajne rezultate u tim kadetskim klasama. I nakon 11 godina došlo je jednostavno do zasićenja i naše želje za napretkom. Te smo prešli u jedriličarski klub Labud. I eto, sad smo već dolje zadnjih 5 godina i izuzetno smo zadovoljni dole i radimo nekako sve prema tom krajnjem cilju, a to su na olimpijske igre. Tako da pred nama je još uvijek dug put,
ali nadam se da ćemo ostvariti ono sve željene rezultate. Prošle godine na svjetskom prvenstvu je postignut jedan veliki rezultat. Je, prošle godine, eto, osvojio sam to srebro, iako je ono postojala dobra šansa za osvojiti zlato, ali eto, možemo biti zadovoljni s tim srebrom, to je sigurno najveći rezultat u mojoj karijeri i jedna dobra naznaka za budućnost. Prekretnica je bila kad ste iz klase laser prešli u fin. Je, to se pokazalo kao dobra odluka. Eto, ja sam se, dosta sam se mučio sa kilažom u klasi laser, morao sam održavati kilažu. Jednostavno, to je bila idealna odluka obzirom na moju fizičku konstituciju i eto, pokazalo se da je to bio pravi potez obzirom na postignute rezultate. Svakom sportašu velika je želja nastupiti na olimpijskim igrama, pa tako i Nenadu koji se nada da će svojim radom i upornošću izboriti nastup na sljedećim olimpijskim igrama koji će se održati u Tokiju 2020. godine. To je nekako krajnji cilj je Tokio 2020. Baš smo sada u nekoj inicijalnoj fazi dogovora sa klubom šta dogovoriti, šta napraviti i u kojem smjeru krenuti, ali u biti sve se više manje zna. Labud je jedan veliki klub koji ima tradiciju, koji je postigao izuzetne rezultate u klasi fin i eto, jednostavno treba nastaviti na tom tragu, treba nastaviti raditi u tom smjeru sa vrhunskom strukom koja postoji dolje u klubu i vjerujem da će taj rezultat, odnosno taj krajnji cilj biti ispunjen. Daljinsko plivanje nema veliku popularnost u Hrvatskoj, ali Filip Piškulić redovito nastupa na plivačkim maratonima i ljubav prema ovom sportu je kod njega itekako prisutna. Ja se bavim plivanjem, a rekao već sigurno nekih 12 godina. Počeo to prvo kao normalno plivanje u bazenu, ali kad sam otišao na fakultet više nisam imao vremena za treninge. I tam se odlučio praviti na daljinsko plivanje. Većina maratona se održavaju ljeti. I ljeti imam više vremena za pripreme i to mi nekako više odgovaralo. A i moram priznati da mi daljinsko plivanje draže od normalnog plivanja u bazenu. Nekako spaja više elementa. Ja volim plivanje, ali ovo osim plivanja sadrži neke elemente orijentacije, jer se u moru treba održavati dobar smjer. Ima u moru su znači elementi prirode, to je recimo kao borba čovjeka s prirodom. Znaju biti jake struje, jači valovi, temperatura voda mora zna biti malo nepovoljna. I sam maraton je psihološki, ima jedan psihološki element, treba vjerovati u sebe, treba biti jak u glavi da se to može otplivati i to me sve zapravo privlači tom sportu. Jedna zanimljivost iz Filipovog sportskog života je poznanstvo i plivanje maratona s našom velikom legendom daljinskog plivanja, pokojnim Veljkom Rogošićem. To je bio jedan od mojih prvih maratona u Rovinju, ja mislim 2005. ili 2006. godine. To su bile zapravo moji početci daljinskog plivanja. I sjećam se kad je Veljko Rogošić došao tamo na start, svi su se uzbudili, svi su pokazivali, ja sam tad još bio klinac, možda nisam bio svjestan toliko njegove veličine, ali evo sad sam svjestan koliko on zapravo znači za daljinsko plivanje i sada s ponosom mogu reći da sam jedan maraton plivao sa gospodinom Rogošićem. Filip nam je najavio sljedeći maraton koji će se održati 15. kolovoza u Crkvenici, na kojem će također biti aktivno prisutan. On se tradicionalno održava svake godine 15.8. na blagdan Velike Gospe i on je jedan od najstarijih maratona u Hrvatskoj. To je i najmasovniji možda maraton u Hrvatskoj. Prošle godine je bilo oko 340 natjecatelja i sada se pripremam za taj maraton, nadam se što boljem rezultatu i nadam se da će vremenske prilike biti povoljne, da neće biti previše valova. Iskoristit ćemo priliku pa pozovimo sve koji su zainteresirani da dođu na taj maraton. Gdje? U Crikvenici, znači 15.8. Pozivam sve ljude koji se bave plivanjem, koji možda nisu do sad imali hrabrosti da se okušaju tako u nekom maratonu, da nek dođu, nek vjeruju u sebe i sigurno će biti ponosni kad isplivaju taj maraton. Bude nakon toga i dobra fešta, bude ručak, bude svirači. Evo, ja se nadam da će ljudi shvatiti koliko je to lijep sport. Katarina Ježić je naša vrhunska rukometašica koja je igrala u više klubova u Hrvatskoj inozemstvu. Prvi koraci nisu bili u ovoj dvorani nego na vanjskom igralištu. Kada sam se vraćala sa nogometnog treninga, vidjela sam cure kako treniraju i tu sam pitala mamu da li bi mogla ja, pošto mi se svidjelo na oko. A ona je trenirala prije rukomet i to je njen bivši trener, tako da nije bio problem da me ubaci u ekipu i tako je moja priča počela.
ali tu je bilo i plivanje. Trenirali ste plivanje, jedan od sportova za koji kažu da je bazni, koji je na vas itekako ostavio dobru podlogu za ove druge sportove, odnosno za rukomet. Tako je. Prije sam počela trenirati rukomet i u međuvremenu sam preko prijatelja saznala da postoji plivački klub i ajde idem probati to, tako da sam istovremeno trenirala 3 godine rukomet i plivanje, trčala s jednog treninga na drugi i na kraju krajeva bilo se jako teško odlučiti za koji ću sport. Katarina je imala zapažene nastupe i u reprezentaciji Hrvatske. Najveći uspjeh mogu reći da je bio u Brazilu, 7. mjesto na svjetskom prvenstvu. To je bilo moje, ajmo reći, vatreno krštenje. Prvo veliko natjecanje za seniorsku reprezentaciju i zapravo te godine sam potpisala, poslije tog prvenstva sam potpisala za budućnost koji je te godine bio prvak Europe. Veliki igrači dolaze iz malih sredina, a svojim primjerom to dokazuje košarkaš Fran Pilepić, koji je svoje prve košarkaške korake napravio u Novom Vinodolskom, te igrao u nekoliko vrhunskih klubova. Prvi poklon je bila košarkaška lopta i to je odredilo vaš košarkaški put, pa prisjetimo se tih trenutaka. Pa dobro, teško je sjetiti se koji je bio poklon i kada sam točno počeo sa košarkom, jer praktički cijeli život sam u košarci. Ne mogu se sjetiti kad košarka nije bila dio mog života. Znam da je bilo tih poklona i košarkaških lopti i obruča i koševa za dvorište, tako da jednostavno teško je uopće odgovoriti, zapravo lagano odgovoriti na pitanje kada sam počeo, jednostavno cijeli život je košarka tu prisutna. Vaš otac je također bio poznati košarkaš. Koliko je to utjecalo na vaš izbor košarke za vaš sport? Utjecalo je iznimno puno, zato što je otac figura koja me upoznala sa košarkom. Pokazao mi je od samog početka sve čari tog sporta i jednostavno od prvog trenutka ja sam se zaljubio u taj sport. Išli smo na igralište, na gradsko igralište, još dok sam bio dijete, praktički nisam bio još ni osnovna škola. Odvodio bi me na igralište i radili bi već na driblizima, na osnovama košarke. Sjećam se da nisam mogao još ni šutnuti, nisam mogao držati loptu iznad glave, šutirao sam recimo 30 sam šutirao praktički ispod prsiju, ispod struka, tako da sam bio klinac, još zapravo dijete kada sam počeo raditi prve korake u košarci. Nakon tih prvih košarkaških koraka, prvi klub? Sa 9 godina sam se upisao u košarkaški klub Rijeka u Rijeci, ali s obzirom da smo mi tu iz Novog Vinodolskog, bilo je još, ajmo reći, teško putovati do Rijeke, barem 3 puta tjedno. Ali ipak sam ostao sam 2-3 mjeseca i onda kada smo vidjeli da to je malo komplicirano, sam se prebacio u bliže mjesto, u bliži grad, u košarkaški klub Kraljevica. I u Kraljevici sam prošao sve omladinske pogone, znači školu košarke i mlađe kadetske i nešto kadetskog dijela. Tako da sam od 9. do 12. godine sam bio u Kraljevici. Najveća košarkaška kvaliteta koju Fran ima je precizan šut, kako za 2, tako i za 3 poena. Mogu reći da je moja, ajmo reći, izvrsnost u tom dijelu košarkaške igre, s obzirom da je to definitivno dio u kojem sam najbolji unutar moje igre, sklop više okolnosti, prvenstveno ajmo reći i gena, jer geni su, znamo svi koliko moćna stvar i vjerujem da je jako puno gena se prenijelo preko mog oca na mene, zatim rad s njime od jako mladih dana. Radili smo prvenstveno na tehnici šuta, tehnici izbačaja i smatram da igrači koji imaju pravilnu tehniku definitivno mogu imati veći postotak pogodaka, tako da kroz juniorske i kroz kadetske juniorske dane nisam toliko bazirao igru na svom šutu, nego čak više na prodoru, ali onda kad sam došao u seniorsku košarku sam shvatio da će to trener tražiti od mene, tako da sam jako puno dodatno radio na šutu i eto, to je, ajmo reći, neki splet više stvari koje su dovele do toga da je šut nešto što me odvaja od ostalih igrača. Nogometni klub Vinodol okuplja puno mladih i jedini je klub u regiji koji ima formirane sve selekcije. Klub nam je predstavio gospodin Buljat. Osnovan je, hvala Bogu, daleke 1923. godine i upravo
za 9 dana, znači 10. kolovoza će znači imat svoj rođendan, odnosno jedan starac od 93 godine će postati za 9 dana. Jel? Znači 2018. ako Bog da ćemo slaviti, odnosno obilježiti punih 95 godina. Znači to je jedan od, možemo slobodno reći, starijih uopće sportskih društava ili kolektiva Kamolina i nogometni klub. Danas nakon dugi niz godina, u stvari od 2015. Od 2000. znači punih evo, 15 godina se takmiči u najkvalitetnijem razredu, bez obzira kažem kako se on zvao, nekad se zove treća liga, nekad četvrta. Evo sad čak i u jednom, čak i tu nekad taj rang bio i druga liga. Međutim, evo sad se to zove četvrta, odnosno to se zove međužupanijska liga, a rang je takmičenja četvrti. Znači igramo sa najkvalitetnijim istarskim klubovima i sa najkvalitetnijim klubovima Primorsko-goranske županije kao i Ličko-senjske. Koliku važnost klub daje u radu s mlađim kategorijama potvrđuje činjenica da klub ima formirane sve selekcije. Znači mi kao klub imamo sve kategorije djece, odnosno prvu ekipu. Škola nogometa gdje spadaju mlađi, stariji morčići, dok u kategorije nogometne imamo mlađe pionire, pionire, kadete i juniore. Znači mi smo jedan od rijetkih klubova koji uspijeva u današnje doba okupiti sve kategorije djece i takmičice u svim uzrastima. Za tako veliki pogon potreban je i stručan i kvalitetan trenerski profil. Je, i mi smo zauzeli kao klub u zadnjih 2 godine da pokušavamo školovati kompletno svoje kadrove gdje bi ovisili o svojim trenerima. Tu nam uvelike, znači Marinko Buljat s kojim ste odradili intervju, on je šef omladinske škole, on rukovodi sa svim tim trenerima omladinskog pogona. Koji su, znači imamo, kako imamo 7 kategorija, imamo i 7 trenera omladinskog pogona plus trenera prve ekipe. Kakva je situacija sa prvom momčadi danas, u kojoj ligi se natječu i kako ste zadovoljni sa sadašnjom situacijom? Zadovoljan sam. Gledajte, znači situacija je, budimo realni, situacija je teška, ali mi uz potporu grada uspijevamo zadržati nekakav stabilan rating i takmičimo se u toj, znači, međužupanijskoj ligi u kojoj se takmičimo. Situacija je za nas čak dobra. Mi kad smo zauzeli stav, znači gdje se baziramo na vlastite snage, znači, odnosno igrače iz našeg grada i bliže okoline, krenuli smo jednim putem koji je za nas održiv i tu pokušavamo negdje biti. Odlazimo iz Novog Vinodolskog puni dojmova i sretni što smo poznali mlade vrhunske sportaše i osobe koje su pronijele ime ovog grada po cijelom svijetu. Zahvaljujemo gradskoj upravi na prijemu i suradnji u realizaciji ove emisije.